Ja sam Marijana Koprivnjak i voditeljica sam programa Udruge Mogu za terapiju aktivnosti pomoću konja ovdje u udruzi od 1997. godine kada je ona osnovana. Kada sam bila mlada, bavila sam se jahanjem 10 godina i trenirala sam djecu. Međutim, u nekoj starijoj dobi također sam nastavila raditi sa djecom i sa konjima, ali evo u ovoj dimenziji pomagati drugima i raditi sa djecom sa teškoćama u razvoju i osobama sa invaliditetom uz pomoć konja kao sredstvo, jedno neponovljivo sredstvo. Kako kažu stručnjaci, da ne postoji niti jedna sprava koja može improvizirati pokrete konjskih leđa, koja proizvode od 90 do 110 trodimenzionalnih pokreta u jednoj minuti. I to treba iskoristiti. Mi dolazimo iz Centra za odgoj i obrazovanje Ivan Štark iz Osijeka. Ostvarili smo dugogodišnju suradnju, preko 20 godina dolazimo u Udrugu Mogu i provodimo aktivnost pomoću konja. Tako da je kroz ovu udrugu prošlo jako mnogo djece i svi su izuzetno zadovoljni, sretni jer ima mnogo benefita od ovog jahanja i aktivnosti provođenja na zraku. Za djecu to znači jako mnogo. Boravak na svježem zraku po svim godišnjim dobima, zatim djeca sa mnogostrukim dijagnozama, oštećenjima, tako da tu dolazi do smanjivanja spazma, tonusa, smiruje se ponašanje kod djece sa ADHD-om, a samim time razvoj balansa i ravnoteže jer je to trodimenzionalno kretanje u prostoru i socijalizacija sa mnogim životinjama koje ovdje susrećemo. Mi moramo biti ovdje prisutni svaki dan, neovisno o vremenskim utjecajima, neovisno o tome da li je subota, nedjelja, da li je Božić, Uskrs, bilo koji blagdan, jer ovdje imamo 30-ak životinja o kojima se moramo brinuti svakodnevno. Nekako mislim da ova udruga i postoji i djeluje i isključivo zbog velike ljubavi prema ovome poslu. Tijekom rada i provedbe aktivnosti sam uvidjela da zaista imamo jedan veliki problem, a ta je da ne možemo uvijek raditi da ovisimo o vremenskim utjecajima. Dakle, ne možemo izaći van i raditi po kiši, po snijegu, jer nemamo nikakav natkrov. Dugogodišnja želja je bila ostvariti taj projekt, međutim natječaji na koje se mi javljamo ne podržavaju rekonstrukciju i izgradnju objekata. Pa čak ni evropski projekti u cijelosti ne podržavaju, nego daju eventualno 10% od ukupne vrijednosti projekta, što zaista nije dovoljno da se realizira jedan tako vrijedan projekt, a bio je vrijedan. I evo sve do sada, dok se nismo obratili i napisali projekt Zakladi Novo sutra, koja nam je pomogla ne za danas, nego i za sutra. Za sve buduće generacije djece, osoba sa invaliditetom koje će koristiti ovu natkrivenu nadstrešnicu i za koje se mi možemo sakriti ako pada kiša i ako pada snijeg, pa čak i ako je ljeto, sakrijemo se jer nam ona pruža i hladovinu, a današnje vrućine od 38 stupnjeva zaista to i traže. Moram priznati da smo jedan dio te nadstrešnice, obzirom da nemamo sjenik, pa nemamo gdje skloniti ni sjeno, pokrivali smo ga najlonom pa nam pola od toga propadne, konji ne smiju jesti pljesnivo sjeno, pa smo evo ove godine čak i stavili i jednu količinu sjena ispod koje nam sada ne kisne i svježe i mirisno i konji ga mogu jesti i mi smo na dobitku jer ne propada. Inače nam je znalo čak i 30% propasti sjena. Znači višestruka korist od ove natkrivene hale. Svaka terapija treba biti kontinuirana.
Mi taj kontinuitet nismo prije mogli ispoštivati, pa tako treba imati kontinuitet i terapijsko jahanje. Znači dobili smo neprekidni dolazak korisnika neovisno o vremenskim utjecajima. Ja mislim da je ovo od povijesnog značenja projekt i zahvalni smo evo neizmjerno na njemu.